Iako će se izmjenama zakona o porezu na dohodak svima povećati plaće, stručnjaci su zbog velike zaduženosti građana vrlo skeptični. Koliko će biti željeni efekt, a to je poticanje potrošnje i rast gospodarstva. I dok u HDZ-u to smatraju kvazi poreznom reformom, u kojoj najmanje dobivaju oni koji najmanje zarađuju, evo što kažu i namjeravaju činiti izravno ugroženi, oni kojima je porez na dohodak jedan od osnovnih prihoda, a to su jedinice lokalne i regionalne samouprave. Predstavljajući nove razvojne projekte, splitski gradonačelnik u društvu potpredsjednika vlade podupire promjene u stopama poreza na dohodak na štetu vlastitih prihoda. Procjena je da će grad Split izgubiti negdje između 50 i 60 milijuna kuna. Naravno ćemo morati raditi drugčiji proračun i naravno ćemo morati voditi računa o tome. Za sada nećemo povećavati prirez. Imamo veliku rezervu u tome, ali nećemo jer ćemo onda anulirati efekt. Ako povećamo prirez, povećali ste opet trošak na osobu, tako da taj dio ćemo ostaviti za zlatnu rezervu. Zagreb na godinu od prireza prikupi oko 750 milijuna kuna. Reformom gubi većinu tog iznosa. Gradonačelnik ne namjerava povisiti stopu prireza, te tvrdi da će Zagrebu ostati dovoljno za ulaganje u infrastrukturu. Nijedan projekt, od jednog projekta nećemo odustati. Pa nama smo bili uzeli 900 milijuna, pa smo preživjeli. Sad navodno bi trebalo biti 600, preživjet ćemo i to. I u Rijeci, gdje je stopa prireza 12%, optimistično. Pa ja se nadam da neće izgubiti ništa. Naime, logično bi bilo da vlada, ukoliko provede ove porezne reforme, osigura dodatne izvore prihode za lokalnu samoupravu. To se može učiniti ili drukčijom preraspodjelom udjela od poreza na dohodak ili iz nekih drugih poreznih prihoda koji pripadaju državnom proračunu. Predstavnik udruge gradova dodaje. Neki gradovi će morati napraviti svoju reorganizaciju i to će se odraziti na njihovo postojanje. Što se tiče grada Velike Gorice, razvojni projekti će se sasvim sigurno nastaviti. Lokalne i regionalne samouprave na godišnjoj razini uprihoduju oko 12 milijardi kuna od poreza na dohodak. 1,2 milijarde dobivaju županije, a ostalih 10 milijardi i 800 milijuna kuna općine i gradovi. Prema gruboj računici, poreznom će se reformom izgubiti od 2 do 2,5 milijarde kuna, procjenjuje predstavnik županija. Nema ulaganja u projekte za EU fondove, nema novih škola, nema novih vodovoda, novih nogostupa, novih kanalizacija, zato što jednostavno neće biti novaca. Ako najavljena mini porezna reforma zaista zaživi, Tolušić najavljuje ustavnu tužbu. Evo, u studiju 4 pozdravljam upravo Tomislava Tolušića, virovitičko-podravskog župana i predsjednika Hrvatske udruge županija. Evo, žestoko ste napali namjeru vlade da, dakle, smanji porez građanima, koju je većina građana dočekala ipak sa odobravanjem. Što mislite zapravo o ovo najavljenom poreznoj reformi? Ja osobno smatram, a i svi moji kolege župani, gradonačelnici i načelnici, da je ovo loša, ja bih čak rekao, i apsurdna odluka. Zašto? Prije svega prihod od poreza na dohodak je u cjelini, znači 100% prihod općina, gradova i županija. I to je u principu jedini prihod koji mi imamo i ja se slažem da treba građanima olakšati život, ali na ovakav način nitko neće dobiti, a svi će izgubiti. Nama će se ukinuti negdje oko 2,5 milijarde kuna, znači bit će 2,5 milijarde kuna manje u gradskim ili županijskim proračunima, a ovu poreznu reformu će osjetiti, ja stvarno ne znam tko, možda zaposlenici u državnim službama na kraju. Dobro, ljude veseli da dobiju par sto kuna više, neki 1000 kuna ako su... 100.000 ljudi koji primaju minimalnu plaću u Hrvatskoj neće dobiti niti lipe više, jer ni sad nisu bili obveznici poreza na dohodak ili je plaća toliko mala da ne plaćaju porez na dohodak. Ostali postiće najviše premijer i ministri koji će dobiti vjerojatno 2.000 kuna veću plaću, ostali će dobiti 80 ili 100 kuna ako im to poslodavac da. Mene živo zanima koliko će tvrtke koje su predstečajnoj nagodbi te plaće povećati svojim djelatnicima. Čast iznimkama, ali bojim se da će tu biti 100.000 nezadovoljnih radnika i na kraju novci će se raširiti, neće biti tih škola, vodovoda, novih cesta, novih nogostupa za djecu ili neke druge stvari, školskih knjiga, jer država, odnosno općine i gradovi to neće moći platiti ili županije, a država se tu jednostavno igra sa tuđim novcima.
uvjetno To je dakle rečeno. novac lokalne samouprave. Je li vas premijer i Ministarstvo financija kada su razmišljali o ovoj ideji konzultirali, pitali možete li to izdržati, na koji način će to funkcionirati? Iskreno bi bio ugodno iznenađen da su se ikad konzultirali, kako nikad, tako i ovaj put, eto nažalost. Ništa, mi smo pisali nekoliko puta, tražili konzultacije i pri prijašnjim najavama promjene poreznog sustava, ali eto, ništa od toga, tako da jednostavno stvari se događaju mimo nas i ja nemam ništa protiv toga da građani bolje žive, ali država u ovom segmentu čini sve, kažem, na račun drugih, odnosno na kraju krajeva na štetu drugih. Ako država hoće pomoći građanima, ako hoće povećati potrošnju, nek smanji PDV sa 25 na 15%. To je najizdašniji punjač proračuna. To je njihov proračun, odnosno njihova blagajna i u taj dio se ne ide. Postoji li opasnost za građane na kraju krajeva da jedinice lokalne samouprave kompenziraju ovaj gubitak povećanjem prireza? To mogu napraviti. Znači, s jedne strane se uzme dio poreza na dohodak, a oni naprosto dignu stopu prireza i tako namire. Teoretski općine i gradovi to mogu napraviti, oni imaju pravo na prirez, županije to nemaju, ali sigurno će biti i takvih primjera. Kažem, nažalost, bit će tu puno negativnih konsekvenci koje na kraju će sva ta priča biti 0 s 0, a minus na kraju krajeva za građane. Jer opet kažem, neko će imati 50 kuna veću plaću i treba. Ali će neće dobiti knjige besplatne. Izgubit će novu školu koju je trebao dobiti iduće godine jer grad ili općina neće imati novce da tu školu izgradi. Najavili ste mogućnost podizanja ustavne tužbe. Zbog čega, na čemu ćete temeljiti ustavnu tužbu? I po samom Ustavu Republike Hrvatske jedinice lokalne i regionalne samouprave imaju pravo slobodno raspolagati svojim prihodima. Na ovaj način država sama raspolaže našim prihodima i to na način da jednom ih uzima. Prema tome, temelja ima, a država redovito gubi ustavne tužbe pa bi mogla izgubiti i ovu. Međutim, mnogi misle da su upravo gradonačelnici lokalne vlasti oni koji su najmanje osjetili recesiju, sami sebi na neki način reguliraju plaće. Smatra se da je ta lokalna administracija često i neefikasna. Što biste vi mogli čega biste se možda vi u smislu plaća mogli odreći da eventualno ljudima nadomjestite komunalne usluge? Ja mogu reći primjer Virovitičko-podravske županije, znači županije u kojoj sam ja župan. Imamo 41 zaposlenog, najmanje u Republici Hrvatskoj, znači najmanja županijska uprava u Republici Hrvatskoj. Evo, na primjer, plaća visoko obrazovane osobe koja radi na EU projektima i koja privlači u županiju milijune eura je neto 5200 kuna. To nije malo ako to kompariramo s nekim drugim plaćama, dobro, ali smatram da nije niti neka toliko ogromna plaća da taj bauk o tim ne znam koliko velikim plaćama jednostavno jednom treba prestati. Možda ima loših primjera i u županijama, općinama i gradovima, ali nemojmo generalizirati stvari. Jer kažem, načelno u svim tim službama plaće nisu ko što neki misle da su te plaće toliko velike. Evo i posljednje pitanje. Činjenica je da se u Hrvatskoj zaposlenje pod okriljem države pa i lokalne smatra premijom. Vi ste član HDZ-a, sve vlasti najavljuju reformu, manje općina, manje županija. Međutim, kad dođu na vlast, to su stranačke sinekure, niko to ne dira. Što HDZ misli o tome i da li biste bili hrabri zaista reformirati lokalnu upravu? Koja je zaista preskupa za zemlju kao što je Hrvatska? Inače, po broju jedinica lokalne samouprave mi smo u sredini u odnosu na Europsku uniju. Znači, ima onih koji imaju puno manje i onih koji imaju puno više. Znači, Hrvatska je točno u sredini. Reforma treba, ali broj jedinica je zadnja priča o kojoj trebamo razgovarati. Ajmo sustav unaprijediti, učinite ga efikasnijim, kvalitetnijim, boljim za građane. Da li će taj rezultat donijeti 20 županija, 2 ili 30, ali to je zadnja stvar o kojoj trebamo pričati. A mi se prvo dohvatimo broja, netko napiše da ima, ne znam, previše županija ili previše općina i gradova, a nitko, nažalost, u ovoj državi nije pokazao niti jednim normalnim papirom, studijom, nečem da je nečega previše ili premalo. Pitanje ovlasti, pitanje novca, pitanje decentralizacije u konačnici je ključno pitanje. Mi smo danas, osim Grčke, najviše centralizirana država u Europi. Znači, jedino je Grčka više centralizirana u odnosu na Hrvatsku. Ništa, pratit ćemo kako će se restrukturirati lokalna uprava i samouprava. Hvala vam na gostovanju u Studiju 4. Hvala vam.